U ime Republike Hrvatske predsjedna optuženi Vladimir Zagorac kriv je da je u svojstvu zaposlenika dužnosnika ministra obrane Republike Hrvatske na radnom mjestu pomoćnika ministra obrane za nabavku proizvodnje i otkupu razdoblju od 17. travnja 1993. do 3. srpnja 1998. godine odnosno pomoćnika ministra obrane za opremanje i nabavu u razdoblju od 3. srpnja 1998. do 17. veljače 2000. godine u kojem svojstvu je bilo ovlašteno raspolagati sredstvima za kupnju oružja i opreme namijenjene obrani suvereniteta Republike Hrvatske i službenim prostorijama MORH-a. U tu svrhu i u tom svojstvu u svom uredu na adresi Zagreb, Krk kralja Petra Krešimira 4. broj 4. dana 7. rujna 1993. godine od njemačkog državljanina Jozefa Rotajkera preuzeo na utvrđenu količinu gramov kamenja koje se nalazi u dvijema tzv. Filovskim torovima crne boje kao garanciju da će Jozef Rotajker isporučiti MORH-u opremu za preuzeta devizna sredstva Ministarstva obrane Republike Hrvatske u iznosu od 5 miliona američkih dolara. A koja sredstva je prema uobičajenoj proceduri sukladno svojim ovlastima Vladimiru Zagorcu zatražio i preuzeo Ministarstva financija Republike Hrvatske te i potom istog dana predao Jozefu Rotajkeru u svom službenom uredu. Nakon čega je preuzeto dramo kamenje Vladimiru Zagorcu spremio sve u svom uredu, a primitak isto puno teš traženju tajnica Snježani Šipak odbio evidentirati u službenoj dokumentaciji ministarstva, te je ciljem pribavljeno znati imovinske koristi za sebe drago kamenje zadržava način da dana 17. veljače 2000. kada je razrešen dužnosti pomoćnika ministra obrane, isto nije razdužio, ostavljen raspolaganjem MORH-u, već je protokolno iznio svog dotadašnjeg ureda Ministarstva obrane Republike Hrvatske, čime je stekao znatnu protokolnu imovinsku korist u iznosu od najmanje 5 miliona američkih dolara, što iznosi 39 miliona 400 tisuća kuna, isto do odštetiću proračuna Republike Hrvatske za isti iznos, a budući da je Roy Tajkner za preuzeta devizna sredstva nije isporučio bilo kakvu opremu Ministarstva obrane Republike Hrvatske, niti je izvršio povrat preuzeti devizna sredstva. Dakle, kao službena osoba ciljem da sebi prilovi kakvu koristi, skoristi svoje položaje i ovlasti i nije obavio dužnost, a dijelom je prirodno da znatno imovinska korist i počinitelj postupao s ciljem pribavljanja takve koristi. Pa je time počinio kazneno djelo protiv službene dužnosti, zlouporabom položaja i ovlasti opisano po članku 337 stavak 1 i 4 KZ-a, kažemo po članku 337 stavak 4 KZ-a, te se na temelju članka 337 stavak 4 optuženi Vladimir Zagorac posuđuje na kaznu zatvora u trajanju 7 godina. Na temelju članka 63 KZ-a, u kaznu zatvora na kojoj optuženi Vladimir Zagorac osuđen uračunava se ekspedicijski pritvor od 13. ožujka 2007. godine do 16. ožujka 2007. godine, te od 26. rujna 2008. do 2. listopada 2008. godine, te vrijeme provedeno u pritvoru od 2. listopada 2008. godine pa nadalje. Na temelju članka 82 KZ-a od optuženog Vladimira Zagorca oduzima se imovinska korist pribavljena izvršenjem kaznenog djela u iznosu od 39 miliona 400 tisuća kuna. Na temelju članka 102 stavak 1 KZ-a od članka 119 stavak 2 točka 1 i 6 ZKP-a optuženi Vladimir Zagorac dužan je naknadu troškove tumača u ukupnom iznosu od 9.943 kune, troškove tehničkog snimanja u iznosu 2.354 kune, te u paušalnom iznosu od 5.000 kuna. Nakon toga vijeće donosi rješenje, na temelju članka 102 stavak 4 ZKP-a produljuje se pritvor protiv optuženog Vladimira Zagorca, koji je pritvor optuženog Vladimira Zagorca može najbolje trajati do pravomoćnosti presude. Izvolite.